Dame i gospodo, sa svakim svojim nastupom Nikola Marjanović u kvantnim skokovima preskače ljestvicu kvalitete, uvijek je nepredvidiv. Nikola Marjanović. Sve, čija si i čije je to što skrivaš ispod haljine. Zašto praviš to na od mene? Za takvo nešto nema potrebe. Ne, ne, ne. A on je cijeli noći bio kraj tebe, yeah, yeah, yeah. I gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. Zašto praviš to na od mene? Svako nešto nema potrebe. Ne, ne, ne. On je cijele noći bio kraj tebe i gurao je tamo gdje ne smije. Ne, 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 ne. Zašto praviš to na od mene? Nikola, jesi uživao? Jesam, hvala.